Ćao. Pozdrav ekipi. Dolazim iz Bosne. Izabrala sam doktora Cajanovića jer mi on mailom poslao jedan rad gdje je imao pacijenta koji nije imao dvojke nego trojke. Meni se to svidjelo pa sam odlučila svoje povjerenje pokloniti njemu. Od samog početka bila sam užasnuta, prepadnuta, prestraljena, on me bodrio, nekad je bio malčice, da me smiri, nije previše objašnjavao. To nije istina da vam kažem vam, pacijent laže. Šalimo se. Ali sam stvar shvatila da bez veze diže frku i da će sve biti okej. Kad je bila proba i kad je doktor napravio i više nego što je očekivao, ja nisam bila toliko sretna i on je toliko bio razočaran da je mene na kraju njega bilo žao. Međutim, kad smo juče stavili konačno te nove zube, odnosno navlake, ja sam bila presretna, drug mi je rekao da sam kao glumica. I što mi se sviđa jako kad pričam, znači totalno je sve drugačije, imam dvojke koje sam od uvijek željela i on uradio dobro svoj posao, on je napravio umjetničko djelo i hvala mu i